gospođu koja me prije dva dana impresionirala kad sam dobio knjigu i počeo čitati njezin satnik. Moram se zahvaliti gospođi jer ja se nisam sjetio na tako dobar način prikazati probleme u našem pravosuđu. To je sigurno za sada možda jedini mogući, ali bit će sigurno efikasni način. Još jednom. Dakle, to je drugo. Ne bi se složio s kolegom, mojim uvaženim. On je to sve stavio na jednu objektivnu razinu, kao da su to zakonitosti koje se moraju dogoditi. Ne. Stvari su vrlo, vrlo prozaične. Nema razloga. Znate kak sam ja podijelio rezultate i uzroke našeg pravosuđa? Otprilike 25% neznanja, otprilike 50% drugi neki razlozi za ovakve situacije, a ostalo hvalite. Ja si mogu priuštiti da o tome nešto pričam, jer imam 40 godina prakse i to ja sam počeo kao savjetnik generalnog direktora Đure Đakovića i ostao 35 godina savjetnik preda sam prešao na fakultet i predavao, ali mi je ta praksa dala nešto što mogu reći da sam možda bio i dobar profesor, nisam nekakav govornik, nekakav vrhunski intelektualac, ali mi je praksa, život mi je dao nešto što je neprocjenjivo. I mogu se i pohvaliti da su studenti položili moj ispit pa su došli opet slušati predavanje. Pa kad sam prvi put sam se iznenadio, pitao sam, pa vi ste jučer položili? Jesmo, ali došli smo jer smatramo da je korisno, da ćemo čuti nešto i tako. Dakle, kod nas je sigurno problem opći, ne samo u pravosuđu, nego svugdje. Znate, razmišljao sam koji bi to mogao biti uzrok. Jedan od glavnih uzroka je taj što je kod nas politika postala najunosnija profesija. Ne morate ništa imati, nikakve škole za narod, u politiku, vrhuški malo klimat i tako dalje, i bit ćete i dobro zaposleni i dobro situirani. Znate, kad sam ja odbio ući u Sabor, ja sam bio potpredsjednik Hrvatske seljačke stranke i na tim izborima je Hrvatska seljačka stranka dobila 16 zastupnika u Sabor. Ja sam odbio. Ja nemam vremena, ja sam profesor, moji studenti su tu, ne mogu ja sjeti mjesecima i ne znam, godinama u Sabor. Pa su me onda pitali, znate, pa jesi ti normalan? Pa znaš kolika je plaća? Pa duplo veća nego moja kao profesor. Kolega koji je ušao mjesto mene, vrlo je dobro bio, možda bolji nego ja, to je Marko Miljević, jer je morao biti Slavonije i Baranje, gdje sam ja predstavljao Slavonije i Baranje. On ima 2700 kuna veću mirovinu nego ja. Ja sam isto otišao u mirovinu, gledam samo na postdiplomskim studijima. Evo, za 4 godine, što je bio u Saboru, inače, ni jednog dana nije imao radnog staža. Je bio poljoprivrednik, pošteni, radni poljoprivrednik. Dakle, vidite kako je politika kod nas značajna stvar. I jasno, onda imamo priliku u politiku, reći vam još ne, kad sam se pasivizirao u stranci, onda je došao don Ivan Grubišić u Osijek, pozvao me na ručak i pitao jel bi se priključio, to je bilo za one izbore, prije 8 godine. Ja sam rekao bi, pod jednim uvjetom, on je ovako izmećao se, sad mislim, kud sam ja došao, ovaj sigurno pravi nešto. Sa strahom pita, koji je to uvjet? Uvjet je da od sutra propagiramo, nema nikakvih privilegija, ni u Saboru, ni u županijskim vijećima, ni u gradskim, nigdje u politici. Koje ima radno mjesto, postaje mu njegova plaća,